Peto kolo treće nogometne lige Zapad donijelo nam je čak 4 remija, jednu pobjedu domaćina i jednu pobjedu gostiju. U Hreljinu je gostovala Crikvenica, a utakmica je u konačnici završila 1-1. Bodove su također podijelili Pomorac i Cres, a gledatelji su na utakmici mogli vidjeti 6 golova. U Krku je došao Nehaj, koji na kraju nije uspio ugroziti 3 boda domaćina, konačnih 3-2 za Krk. Na leđima Paola Blažine, Rudar je protiv Vinodola osigurao bod, završilo je 1-1. U Pazinu je doputovao novi član ove lige iz Medulina i u teškoj utakmici uzeo 3 boda protiv Pazinke. Brodograditelji iz Pule su u 4. minuti sudačke nadoknade primili pogodak i tako izgubili 2 boda na gostovanju u Kraljevici. Vinodol i Krk nalaze se na vrhu tablice s 13 bodova, odnosno s 4 pobjede i jednim remijem u dosadašnjem dijelu prvenstva. Na trećem mjestu nalazi se Krub iz Hreljina s 8 bodova, a s jednim bodom manje na 4. mjestu, odnosno 5. i 6. mjestu, nalaze se Buje, Uljanik i Cres. Zeleno-crni Rudari drže 7. mjesto s 5 bodova, a prati ga Pomorac s jednakim brojem bodova. Donji dio tablice s 4 boda drže Nehaj, Medulin i Crikvenica, dok su zadnje dvije momčadi Pazinka i Kraljevica. Buršić iz Vinodola je zadržao prvu poziciju s 4 gola, a odmah ga slijedi skupina od 3 igrača sa istim brojem golova. To su Klenovšek iz Krka, Menderila iz Pomorca i Raković iz Uljanika. Ulazimo već u 6. kolo prvenstva koje je na rasporedu 1. listopada. Treće plasirani Naprijed će na domaćem terenu odigrati protiv Pomorca, dok nas odlična utakmica zasigurno očekuje u Bujama gdje gostuje Krk. Vodeća momčad treće nogometne lige Zapad odlazi na uvijek teško gostovanje u Senj. U izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu moći ćete pogledati istarski derbi u Labinu gdje dolaze Medulinci, koji su se pokazali kao tvrd orah u dosadašnjem dijelu prvenstva. Još jedan dvoboj između istarskih klubova igraće se u Pazinu gdje dolazi Uljanik. Konačno, Crikvenica će na svom terenu dočekati posljednju ekipu prvenstva, NK Kraljevicu. Četvrto kolo četvrte lige skupine Rijeka otvorili su Mladost iz Fažana i Klana. U sadržajnoj utakmici oba su vratara u konačnici sačuvala svoje mreže netaknutima. U Novalji je gostovala Draga, domaćin je slavio s 2-1, a isti rezultat završio je na utakmici Lokomotive i Banjola. Još jedan remi bez golova dogodio se na jednom od bržuljaka Pule gdje je gostovao Točac. Gospić nastavlja s odličnim igrama pa je u ovom kolu pokerom u mreži Omišlja uzeo nova 3 boda. U Rovinju je gostovao novi klub ove lige, a završilo 2-1 za domaćina. Zaključno, preporođeni Halubijan odigrao je odličnu utakmicu protiv Borca i slavio s 3-2. Na vrhu tablice od prošlog kola i dalje nema promjena. Rovinj se nalazi na prvom mjestu s 12 bodova, a klub koji je prošle godine završio na zadnjem mjestu Halubijan, u ovoj sezoni odličnim igrama došao do visokog 2. mjesta. Otočac ima 8 bodova što ga je pozicioniralo na 3. mjestu, a potom slijede Lokomotiva i Omišalj sa 7 bodova. Na 6. je mjestu Borac koji ima isto toliko bodova, a potom slijedi skupina od 5 klubova koji imaju po 4 boda. Zadnje 3 momčadi su Gospić, Zamet i Draga. Na vrhu liste strjelaca istaknuo se Šimić iz drugoplasirane momčadi prvenstva, a zatim ga s jednim golom manje prati skupina od 7 igrača. To su De Armas i Šerifović iz Rovinja, Dujmović i Eldić iz Otočca, Isaković iz Gospića, Pičuljan iz Lokomotive, te Šarin iz Novalje. U idućem 5. kolu 4. lige skupine Rijeka, Borac će dočekati Fažansku Mladost, dok će na zametu gostovati Halubijan. U Omišlju nas očekuje dvoboj istoimenog domaćina i lidera prvenstva iz Rovinja. Otočac će biti poprište dvoboja tamošnjeg nogometnog kluba i gostiju iz Gospića. Istarski derbi igraju novi klub ove lige iz Banjola te momci u narinđastim dresovima iz Velog Vrha. Draga i Lokomotiva susreću se u dvoboju za nove bodove, dok će Novalja pokušati nastaviti dobre igre u utakmici protiv Klane. Peto kolo prve županijske nogometne lige otvoreno je prošlu subotu 24. rujna utakmicom između Funtane i Umaga, koju ste mogli pratiti uživo putem ovog YouTube kanala. Derbi kola pripao je gostu koji je golovima Jašarevića i Brombare uzeo 3 boda. Favorizirani Vrsar opravdao je ulogu favorita pa je tako s 2-1 pobjedio Iskru. Ližnjan je također slavio, zabio je 3 gola u gostima kod Rapca i tako je uzeo isto toliko bodova.
Kolo pobjednika u gostima nastavio je i klub iz Savičente, pa je tako u Žminju s 0:2 pobjedio istoimeni klub. Istra iz Pule nije dopustila nikakvo iznenađenje, pa je kući otišla nakon pokera u mreži Montića. Konačno, Mladost iz Rovinjskog Sela ugostila je Višnjan, a ta je utakmica završila bez golova, što znači da su spomenute momčadi podijelile bodove. Na tablici prvenstva Vrsar je s 5 pobjeda u isto toliko utakmica zauzeo prvo mjesto i sada bježi 3 boda Fontani koja se nalazi na drugom, te Smoljanci Sloboda na trećem mjestu. S 10 bodova na četvrtom mjestu našao se Žminj kojeg u stopu s 2 boda manje prati Umag na petom mjestu. Sredinu tablice drže ekipe Ližnjana, Istre iz Pule, Mladosti iz Rovinjskog Sela i Višnjana. Po 3 boda imaju ekipe Iskre i Rapca, 2 boda ekipa iz Potpična, a na zadnjem je mjestu i dalje Montić s 0 bodova. Na listi strjelaca i dalje se vodi veliki dvoboj. Prvo mjesto sa 7 golova drži Žulić i Žminja, a odmah iza njega s 1 golom manje je Prenci iz Fontane. Na trećem mjestu je Mišan Mauro iz Smoljanci Sloboda, koji je do ovog kola zabio 5 golova, dok ga u stopu prati dvojac Imširević i Jašarević, koji na kontu imaju svaki po 4 gola. U idućem kolu, koje je na rasporedu 1. i 2. listopada, čeka nas nekoliko odličnih dvoboja. Istra iz Pule će nakon pobjede u gostima protiv Montića ugostiti Mladost iz Rovinjskog Sela. Umag će pozitivan niz nakon derbija protiv Fontane pokušati nastaviti protiv zadnje momčadi prvenstva kluba iz Montića. Smoljanci Sloboda nakon 2 pobjede u nizu u idućem će kolu dočekati Fontanu. Derbi kola igra se u Ližnjanu gdje se susreću istoimeni klub i gosti iz Žminja. Razlika između ova dva kluba je 3 boda, a pobjedom bi obje ekipe zadržale korak za klubovima u gornjem dijelu tablice. Rabac će nakon 4 poraza u nizu pozitivan korak naprijed pokušati napraviti protiv samopouzdanjem napunjene Iskre. Konačno, u Potpičnu gostuje favorizirani Vrsar. U Fontani se prošle subote u ranjenom terminu od 14 sati odigrao derbi 5. kola između istoimenog domaćina i gostiju iz Umaga. Fontana je na papiru slovila za blagog favorita s obzirom da je do ove utakmice imala 4 pobjede u 4 kola uz gol razliku 18-0. No, na drugoj strani nalazila se momčad koja iz utakmice u utakmicu igra sve atraktivniji i ljepši nogomet, a čiji trud i rad je nagrađen prošle sezone ulaskom u viši rang natjecanja. Prvi udarac na utakmici pripisujemo domaćinu kada je sruba kaznenog prostora tukao Žgomba, a u ponovljenom pokušaju odbijanac u mrežu Umaga nije uspio pospremiti Prenc. Već 10 minuta kasnije, nakon ubačaja iz kornera, lopta dolazi do Sardelina koji snažno tuče, ali spreman je na to pod Gajski na vratima gostiju. Prvu šansu Umaga na ovoj utakmici upisujemo u 26. minuti kada je Kert pokušao iznenaditi Milocanija, no lopta ne pogađa okvir gola. Domaćin je većinu vremena imao loptu u svojim nogama, a gosti su se orijentirali na polu kontre i kontre. Tako je u 42. minuti, nakon kombinatorike na sredini terena, Babić uputio loptu Jašareviću, koji preciznim udarcem gađa sami kut gola za promjenu rezultata na semaforu. Pred kraj poluvremena pokušao je još i Brombara, ali sjajna reakcija Milocanija ne dopušta novi pogodak gostiju. Prvu šansu u drugom poluvremenu pripisujemo domaćinu. Ermin Jašarević odlično je potegnuo na desnoj strani, na sebe navukao troje igrača, a potom dodao na drugu stranu do Gjurkinovskog, koji iz neposredne blizine pogađa prečku. Već u idućem napadu, Marjanović u 58. minuti pokazuje da može ozbiljno zaprijetiti udarcem iz daljine. I onda u 65. minuti pokazat će se točka na i ove utakmice. Nakon ubačaja sa strane, grešku Fontanine obrane kažnjava Brombara i postavlja konačnih 2-0. Mogli su još domaćini pred kraj susreta oblažiti poraz preko Gjurkinovskog i Manuela Šegona, no pomoćni sudac označio je nedozvoljenu poziciju.
Bio je ovo prvi poraz Fontane u prvenstvu, koja se sada s 12 bodova nalazi na drugom mjestu. U idućem kolu čeka ih težak dvoboj protiv ekipe koja na tablici ima isti broj bodova, NK Smoljanci Sloboda. S druge strane, u Magi je ušao pozitivan niz i sada u zadnje tri utakmice ima 7 bodova. U šestom kolu očekuje ih dvoboj na domaćem terenu protiv Muntića. Nakon što su u prošlom kolu obje ekipe upisale vrijedne bodove, ove dvije momčadi međusobno su ukrstile snage na terenu u Vrsaru. Pred oko 100 gledatelja Vukadin je izveo najjaču 11-orku, no s druge se strane ipak nešto pitalo i Fatosa Hođu, trenera Iskre poznatog po vrlo detaljnim analizama svojih protivnika. Sve do 19. minute čekali smo na prvu priliku utakmice. Sandi Gobo odlično se snašao i pokušao tući prema vratima Stipanova, no nije to bio udarac koji bi ugrozio vrata domaćina. 5 minuta kasnije, nova šansa za goste. Akcija iz kornera mirisala je na gol, no sjajni Stipanov izbija loptu ispred Panića. Prva šansa za domaćina došla je u 41. minuti preko Mulera, ali mreža i ovog puta ostaje netaknuta. Igrala se 43. minuta, kada se stanje na semaforu promijenilo u korist Vrsara. Koraca odlično reagira i dovodi svoju ekipu u vodstvo. Pred kraj prvog poluvremena upisujemo još i ovaj pokušaj Nermina Krasničija. Drugo poluvrijeme bolje otvaraju domaćini. Dekleva tuče po golu gostiju, ali lopta ne uspijeva zatresti mrežu. Odmah na drugoj strani pokušao je Bojkić, ali niti ovog puta nema promjene na semaforu. Za jedan od gola tjedna pobrinuo se Pršurić, koji je ušao u igru na poluvremenu te tako u 77. minuti povećao vodstvo svoje ekipe na 2-0. Utišni gol za goste dijelo je Krasničija u 84. minuti, koji postavlja konačnih Vrsar 2, Iskra 1. Za kraj pustili smo još i ove nemile scene na terenu, kada Žužić nesmotreno i nepotrebno ruši Alića. Pobjedom u ovoj utakmici Vrsar se zadržao na prvoj poziciji s maksimalnim učinkom. Ova utakmica je pokazala da ima puno prostora za napredak u napornoj sezoni koja slijedi, a već idući korak u tom smjeru domaćin će imati protiv Potpična predzadnje ekipe prvenstva. S druge strane, Iskru u idućem kolu čeka još jedan težak dvoboj, ovog puta protiv Rapca, s kojim je na tablici bodovno izjednačen. U Rapcu je kod istoimene ekipe gostovala šestoplasirana momčad prvenstva iz Ližnjana. Obje ekipe su u prošlom kolu upisale poraz, pa su u ovoj utakmici tražili iskupljenje za izgubljene bodove. Zanimljivo je istaknuti da goste u ovoj utakmici nije imao pravo voditi trener Zoran Moravac, pa su igrači tijek susreta sami diktirali. A da se takav način vođenja utakmice potpuno isplatio, vidjeli smo već u uvodnih 6 minuta kada je palo 2 gola i to oba preko Tonija Pavića. Spomenuti se igrač prvo u 5. minuti našao potpuno sam na drugoj stativi, da bi potom već u idućoj akciji iskoristio grešku obrane domaćina i pravovremeno utrčao prostor, što je rezultiralo povećanjem vodstva. Gosti su nastavili pritiskati Rabac, pa smo tako u 27. minuti zabilježili prečku Kontošića nakon odlične dubinske lopte u prostor. Domaćin je svoj prvi udarac u okvir gola Ližnjana imao u 29. minuti preko Lazarića, koji je pokušao iznenaditi spremnog Percana na vratima gostiju. Drugo poluvrijeme ponudilo je još agresivniju igru Ližnjana. Igrala se druga minuta nastavka, kada je na pravom mjestu ponovno bio Kontošić, ali nedostajalo ipak malo koncentracije. Željko Muller je u 76. minuti pokazao na bijelu točku, nakon što je Dobrić u kaznenom prostoru srušio Jelenića. Takvu priliku nije propustio realizirati Dino Balde, kojem je ovo bio treći pogodak u prvenstvu. Zadnju šansu na utakmici upisujemo dvostrukom strijelcu Paviću, koji u 90. minuti izbija sam pred vratima domaćina, ali spreman je na to bio Katičić.
Ovom se pobjedom Ližnjan pozicionirao na 6. mjestu sa 7 bodova, 4 više od 11. plasiranog Rapca. U idućem kolu gosti igraju derbi protiv Žminja, dok će Rabac put Vineža na dvoboj protiv Iskre. U Žminju je istoimeni klub dočekao NK Smoljanci Sloboda, koji je u prošlom kolu upisao 3 boda pa je napunjen samopouzdanjem krenuo u ovaj dvoboj. Domaćin je, s druge strane, u zadnjih 4 utakmice prije ovog derbija osvojio 10 bodova i tako došao do 4. mjesta tablice. Pred punim tribinama trener domaćina Rino Orbanić izveo je ofenzivni sastav koji od starta pokušao nametnuti svoj ritam utakmice. No, Damir Buršić je svoj momčad dobro spremio, što je u konačnici rezultiralo pobjedom. Već u drugoj minuti Matija Mišan postiže pogodak za 0-1 nakon ubačaja Zaharije s lijeve strane terena. 20 minuta kasnije prijeti Žminj. Prvi pokušaj Križanca završio je u bloku, a u ponovljenoj prilici iz blizine Žulić nije uspio poentirati. Mogu su gosti povećati vodstvo u 31. minuti nakon što je Orbanić srušio Zahariju, no udarac Prodanovića prolazi pokraj vratnice. Pred kraj prvog poluvremena upisujemo još i ovu priliku Maura Mišana, ali spreman je na to Šćira. U 57. minuti prijeti domaćin preko Križanca, no nedostaje mirnoće u završnici udarca. Žminj je pokušao i slobodnog udarca u 82. minuti. Tukao je Orbanić, ali mreža i ovog puta ostaje netaknuta. Konačnih Žminj 0, Smoljanci Sloboda 2 postavlja u samom finišu utakmice prekrasnim pogotkom Tomas Dadić. Bila je ovo borba 3. i 4. momčadi prvenstva, a ishod je otišao na stranu gostiju. Iduće 6. kolo Žminju donosi novu tešku utakmicu na gostovanju u Ližnjanu, dok će Smoljanci Sloboda derbi kola igrati na svom terenu protiv Fontane. Uvijek zanimljiva druga županijska nogometna liga i ovog je vikenda pokazala svoju čar. Aktualni prvak Arne Peruški ugostio je momčad Petrovije u susretu koji je završio bez golova. Nakon prošlotjednog poraza u derbiju protiv branitelja naslova, Marčanci su otišli u Štinjan i tamo uzeli sva 3 boda u dvoboju koji je završio rezultatom 1:3. Kanfanar je ugostio Vodnjan i s 2:1 upisao prvu pobjedu u prvenstvu. Atraktivnu i efikasnu igru pokazuje lider prvenstva na svom terenu, a ovog je puta nastradala Vižinada s 5:2. 3 gola palo je u susretu Purisa i Buzeta, a gosti ovog puta nisu uspjeli zabiti niti jedan pogodak. Konačno, 6 golova palo je u Plominu, gdje su gosti od početka utakmice zagospodarili terenom i na kraju zabili 5 golova. Pogled na tablicu otkriva da je pred nama zanimljiva jesen, osobito zato što prvih 5 klubova dijeli samo 5 bodova. Tako je na vrhu ekipa Dajle koja s gol razlikom 33, a u stopu je prati branitelj naslova momčad Arne Peruški. Marčanci su na 3. mjestu s 12 bodova, baš koliko ima i Štinjan na 4. mjestu. Kaštelir Labinci drže 5. poziciju, dok sredina tablice pripada Purisu i Petrovi sa 7 bodova, odnosno Istri i Stara i Brtonigli Nova Vas koji imaju 6 bodova, ali i utakmicu manje. Kanfanar je na 10. mjestu s utakmicom manje ispred Vodnjana koji ima 3 boda. Na 12. mjestu nalazi se Buzet s 1 bodom, dok su posljednje 2 momčadi Vižinada s 4 odigrane utakmice te Plomin, a obje spomenute ekipe i dalje nemaju bodova u dosadašnjem dijelu prvenstva. Na listi strelaca istaknuo se Prpić iz Dajle s 8 pogodaka. Slijede ga njegov klupski kolega Matošević te Ferenac iz Kaštelir Labinci koji oboje imaju po 7 golova. Treće mjesto drži skupino 4 igrača sa po 6 golova, Birkić, Lazarić, Šnur i Vračić. 5 golova zabije Bošnjak, a 4 Krčalić ponovno iz Dajle. Šesto kolo druge županijske nogometne lige otvorit će 2 dvoboja 1. listopada. Drugoplasirani Arne Peruški igraće protiv odličnog Štinjana, dok će se u Vodnjanu sukobiti istoimeni klub i lider prvenstva NK Dajla.
Kaštelir Labinci će nakon dvije pobjede u nizu nove bodove tražiti protiv Petrovije, a Istra i Stara ugostit će Fenjeraša iz Plomina. U Buzetu gostuje Bartuniglo Nova Vas, dok će Puris put Vižinade u potrazi za novim bodovima. Konačno, u Marčanu će doputovati preporođeni Kanfanar. Ovog je vikenda počela i treća županijska nogometna liga Skupina Sjever, koja broji ukupno 8 klubova. Kolo su u Marušićima otvorili istoimeni domaćin i Babići 1947. Mojela je ugostila Momjan, a utakmica je u 85. minuti završila 2-1 golom Edisona. Jedini remi u ovom kolu odigrali su Galeb i Gružnjan Oprtalj, završilo je 1-1. Konačno, Dinamo je ponovno krenuo visokom pobjedom u prvenstvu, ovog je puta nastradala ekipa iz Livada rezultatom 4:1. Prvo kolo u pravilu završi tako što se na vrhu odvoji nekoliko klubova koji su upisali pobjede. Tako i ovog puta, a prva tri mjesta drže Dinamo, Marušići i Momjan. Četvrto i peto mjesto na tablici pripalo je sudionicima jedinog remija u prvom kolu, Galebu i Gružnjanu Oprtalj, dok su zadnje tri ekipe poraženi Mojela, Babići i Livade. Na listi strijelaca nalazi se 11 igrača koji su upisali po jedan zgoditak u ovom kolu. Zanimljivo, iako je tek prvo kolo, već imamo i jedan autogol na tablici strijelaca. Iduće kolo otvaraju Momjan i Babići, bit će to dvoboj trećeg i pretposljednjeg mjesta. Pobjednik i poraženi iz prošlog kola susreće se u idućem kolu, a radi se o ekipi Marušići i Livade. Dinamo će u goste kod Gružnjan Oprtalj, dok će Mojela ugostiti Galeb. Četvrto kolo treće županijske nogometne lige Skupine Jug ponudilo je nekoliko odličnih dvoboja. U Valmandonu je gustovala Galižana i kući se vratila bez bodova, završilo je 2-0, a domaćini su svladali otpor svog protivnika tek u 70. minuti susreta. Zahtjevan je susret također bio i pred momčadi iz Koromačna protiv preporođenog Šišana, koji u gostima ipak nije uspio svladati kvalitetni cement. Derbi kola odigrao se na travnjaku Alda Drozine, gdje div iz predgrađa Pule ugostio Peroj. Gosti su gotovo cijelu utakmicu diktirali tempo te na kraju slavili 2:4. U Raši je gostovao Barban i domaćin nanio prvi poraz u sezoni, što je omogućilo ranije navedenom Peroju da se osamostali na vrhu prvenstvene tablice. Konačno, autogol gostiju i odlični Mikleuš osigurali su pobjedu Poleta nad Manjadvorcima. Na tablici Peroj drži vrh s 12 bodova u 4 utakmice, a slijedi ga Raša s 3 boda manje. 9 bodova također ima i Valmando na trećem mjestu uz gol razliku 7-4. Barban i Valdebek imaju po 7 bodova, a potom slijede Polet i Galižana, svaki klub sa po 4 boda. Cement i Manjadvorci imaju 3 boda i nalaze se na 8. odnosno 9. mjestu, dok je zadnji klub prvenstva i dalje Šišan bez bodova. Perojski Vučetić je, baš kao i u prošloj sezoni, zauzeo vrh tablice i sada sa 8 golova bježi drugoplasiranom timskom kolegi Kraljeviću, koji ima 2 gola manje. Na trećem je mjestu Travičić iz Barbana s 5 golova, dok se na četvrtom mjestu sa isto toliko golova nalazi Miljković iz Raše. Peto kolo treće županijske nogometne lige Skupine Jug rezervirano je za nekoliko vrlo zanimljivih dvoboja. Manjadvorci, koji su u nizu 3 poraza, dočekuju treće plasirani Valmandon. U Barbanu će se sukobiti istoimeni klub i Polet, obje ekipe koje su u ovom kolu upisale pobjede protiv svojih protivnika. Derbi kola igraju lider prvenstva i drugo plasirana Raša. Bodovna razlika je svega 3 boda, pa će biti zanimljivo vidjeti hoće li Peroj zadržati prvu poziciju ili će pasti na drugo mjesto. Posljednji Šišan dočekuje favorizirani Valdebek, a borba između 7. i 8. mjesta na tablici očekuje nas Galižani, gdje gostuje Cement.